Argumenti. Četvero urednika. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Istina, srce svake misli. U potrazi za argumentima. Otvoreno i jasno. Uvijek ad rem, nikad ad hominem. Crkva, obitelj, domovina i društvo. Naše su teme. Tim iskusnih novinara. Od ove jeseni, nova emisija HKR-a. Od ponedjeljka do četvrtka. 8:05. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Hvaljeni Isus i Marija, dragi slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, srdečno vas pozdravljam na početku emisije Argumenti. Ja sam Tanja Popec, urednica i voditeljica, a naša tema danas – očevi kao uzori i lideri. Prošloga smo tjedna proslavili svetkovinu Svetoga Josipa i Dan očeva, a danas je blagovijest. Svetkovina u kojoj se sjećamo anđelova navještenja blažene djevici Mariji da će roditi Sina Božjega. Buduću majku Božju trebao je prihvatiti Josip, radnik i tesar, te biti odgojitelj Isusa Krista, Sina Božjega. Je li uzor Svetoga Josipa razumljiv i prihvatljiv danas ili očinska uloga umanjena suvremenim izazovima? O tome će govoriti gosti u našem studiju, gospođa Mirjana i gospodin Denis Novak i gospodin Mihovil Sol. Dohvaljen Isus i Marija, dobro nam došli. Navijek. Pridružit će nam se i rektor Nacionalnog svetišta Majke Božje Bistričke u Mariji Bistrici, velečasni Domagoj Motošević. Što više, s njim ćemo i krenuti u ovu današnju emisiju. Naime, uz svetkovinu Svetoga Josipa u Zagrebačkoj župi Svetoga Jeronima, a naši su gosti članovi obiteljske zajednice ove župe, organizirana je zanimljiva tribina o ulozi oca kao lidera, točnije o kušnjama kršćanskoga lidera. Gost predavač bio je velečasni Domagoj Matošević i uvodno ćemo čuti njega, a potom i vaše komentare, dragi gosti. Velečasni Matošević je za usporedbu uzeo tri Isusove kušnje u pustinji. Prva se odnosi na potrebu za hranom, pićem i pažnjom. Jedna od možda napasti danas oca, muškarca, lidera, jest upravo u tome da misli da u svakom trenutku treba zadovoljiti svaku potrebu. Naravno da su potrebe važne, bez njih ne možemo, pa kruh je važan u svakom očenašu, molimo gospodina da nam da kruh naš svagdašnji, ali to može biti napast u tome da jedan otac doživi svoju ulogu, svoje poslanje u tome da zapravo jednoj obitelji treba ispuniti svaku potrebu za kruhom, za stanom, za autom, za novcem. I onda kada izvrši nekako i uspije izvršiti sve te potrebe, postavlja se pitanje je li to dovoljno. A svi iskustva znamo da to nije dovoljno, jer čovjek ne živi samo o kruhu, nego o svakoj riječi. I otac itekako treba u svojoj obitelji brinuti se za potrebe materijalne, ali je potrebna i njegova riječ, blizina, pažnja, vrijeme koje provodi sa svojom obitelji, sa suprugom, sa djecom. Zar nije ne ako ta napast prisutna i danas, osobito među liderima koji drže da će biti dobri lideri, onda ako uspiju nekako izvršiti i učiniti da se sve potrebe ispune, ali nije dovoljno ispuniti, izvršiti samo sve potrebe, potrebna je i riječ. Druga đavlova napast za Isusa bila je moć, ako mi se pokloniš daću ti sva kraljevstva svijeta, a i u nama postoji čežnja za moći i svijet u kojem živimo voli moć, primjećuje velečasni Matošević. Nitko ne proklamira nemoć, nitko ne kaže da je nemoć dobra, nego ako smo moćni, ako smo važni, onda imamo veze, onda nam je lakše uspjeti u životu, onda nam se lakše i pobrinuti za našu obitelj. No postoji jedna opasnost moći, a to je da zapravo moć stvara s ljudima s kojima surađujemo, s kojima radimo, s kojima živimo, zapravo stvara jedan osjećaj straha i drugi nas ne slijede zato što nas vole, nego zato što su u strahu. I na taj način kršćanski lider zapravo ima poslušnike koji ga slušaju zato što je on moćan, zato što ako ga ne poslušaju, onda bi na neki način mogli biti kažnjeni. A sjetimo se da Isus nije imao poslušnike,
nego sljedbenike, one koji su ga slijedili zato što su vidjeli da ih Isus ljubi, da mu je stalo do svojih učenika, da se za njih brine. I zapravo pravi mentalitet kršćanskog vođe je u tome da on ima sljedbenike, a ne poslušnike. Ne da bude moćan, nego da ljubi druge, da služi drugima. Tu je ta druga napast nekako oca, muškarca, da tu moć koja je tako privlačna zamijeni zapravo sa najvećom moći, a to je moć služenja, moć ljubavi. I treća napast spektakularizma. Skoči s hrama. I suvremeni otac danas isto pred tom napašću spektakularizma, da uvijek mora učiniti nešto posebno, jedinstveno, ne znam, da mora uspjeti u svakom svom programu kojega radi. A istina je zapravo da ne mora, da je moguće da u nečemu i ne uspije. Sjetimo se samo svetoga Josipa, čiji smo blagdan nedavno slavili. On je zapravo se toliko trudio za svoju obitelj. Na kraju kad su došli u Betlehem kad je Marija bila trudna, nije uspio naći prikladan smještaj. I nekad i otac i muškarac mora prihvatiti svoje granice, a to je da ne može baš uvijek u svemu ispuniti svaku želju, ne može biti neki spektakularan super tata i on ima svoje granice, svoje slabosti, svoje poteškoće. I zato zapravo Isus, odbijajući ovu napast, je zapravo rekao i svim muškarcima i očima, ne trebate biti spektakularni, posebni, vi ste jedinstveni takvi kakvi jeste. Velečasni Domagoj Matošević sažeo je ono o čemu je govorio protekloga tjedna na tribini obiteljske zajednice Župe Svetog Jeronima u Zagrebu, a vi sada, cijenjeni gosti, imate prilike komentirati. Gospodine Soldo, vi ste poduzetnik, mislim da se zaista možete iz osobnog iskustva osvrnuti na ove tri napasti kojima su danas izloženi lideri i očevi, vi ste jedno i drugo. Evo, ja bih volio da sam imao puno više prilike slušati velečasnog Domagoja i kroz cijeli taj svoj život i nekakvu karijeru, jer ja se mogu naći prozvan u svakoj ovoj njegovoj, kako kaže, kušnji. Tako da danas se nadam da sam napokon na pravome putu, što mi pomaže i naša obiteljska zajednica i sve neke stvari o kojima razgovaramo, ali kad sam postao otac sam bio menadžer u nekakvim većim kompanijama i stalno sam težio tome da moram ispuniti svoje zadatke koji su prvenstveno bili nekakvi materijalni zadaci. Danas kad pogledam to, bi bilo puno bolje, sam se vjerojatno više igrao sa djecom i razgovarao sa njima, ali evo, nisu toliko veliki, danas su 14 i 12 godina, pa onda mislim da sam se na vrijeme osvijestio onog što je potrebno i što je uistinu najbitnije. Dakle, ipak ste prepoznali ove zamke i na vrijeme rekli stop. Jesam. Bogu hvala. Jesam, Bogu hvala. Gospodine Novak, vaše iskustvo oca, lidera i ove kušnje. Približno jednako kao i sa prijateljem Soldom. Dakle, osjećam... Nešto sam stariji, pa i djeca su podraslija, ali cijelo vrijeme imam jedan osjećaj koji me prati od začetka očinstva. A to je da u društvu prevladava taj jedan natjecateljski duh koji je jako teško pratiti kao osobi, kao ocu, kao muškarcu, jer stječe se dojam da u društvu postaje važniji onaj koji ima veći prestiž, koji je nekako prenaglašenost tih materijalnih stvari. Dobro je uvijek biti viđen, dobro je biti poznavan, dobro je poznavati puno ljudi. Jel? I to su neke vrijednosti koje možda ne bismo prihvaćali kao nešto nužno, ali je nametnuto sa strane i u početku kao mlađi čovjek to su velike kušnje za svakog roditelja, tako oca, i tu treba tražiti možda i nekakve kako to prebroditi i kako se staviti na pravi put da onda kasnije dođu do rezultata, to su naravno naša djeca, brak, obitelj i takve stvari. Situacije. I kao roditelji i supružnici, jel? Pa da, i sa djecom, jer ako uspijevamo u karijeri, onda pak zanemarujemo djeca. A ako ne uspijevaš, onda si frustriran jer smatraš da nisi uspio ostvariti to, a zato što očito to što nije najbitnije stavljaš ti na prvo mjesto. Poštovani slušatelji, i vi sa svojim komentarom možete uključiti ovu našu temu. Jesu li nam očevi uzori i lideri danas i kojim su kušnjama očevi izloženi, te koliko može majka tu biti pomoć i zapravo cijela obitelj, koji su očinski prioriteti, možete poslati poruku na 099-460-9988. Gospođo Novaka, sad pitanje vama. Velečasni Matošević je rekao s kojim se kušnjama susreću današnji lideri i očevi. Zadovoljiti svaku potrebu, kruh, stan, novac,
kupac auto. Lider ima poslušnike, svijet voli moć, da imamo poznanike i tako dalje i da moraju nešto prihvatiti posebno. Ali traži li to žena i majka od supruga i oca svoje obitelji? Zapravo traži. Jer i muškarac i žena se danas teško nosi sa tim suvremenim izazovima i sa pritiscima koji dopiru sa raznih strana. I uistinu je potrebno puno razmatranja, molitve, vjere da bismo išli pravim putem. Nekako mi se čini da mi žene s jedne strane tražimo supruga koji je lider, koji je vođa, a po drugoj strani same uzimamo stvari u svoje ruke i ne dopuštamo očevima da budu vođe i lideri i tako dalje. Muškarac i žena se razlikuju, muškarci imaju izrazito izraženu potrebu da negdje izvan kuće postignu nekakav uspjeh. Imaju to i žene, ali muškarcima je to veoma važno. Važno im je da uspiju osigurati materijalne potrebe vlastitih obitelji i ponekad mi žene tražeći stalno nekakve materijalne stvari, što sve treba kupiti djeci, nama, kuda želimo otputovati, potičemo zapravo njih da još više rade, a ne shvaćamo da je to jedan začarani krug gdje muškarac onda samo radi misleći o zadovoljavanju materijalnih potreba i na taj način nekako se zanemare ove druge potrebe. Ja. Međutim, imamo iskustvo i supruga danas radi, odnosno majka radi. Dakle, ne očekuje sve od muškarca i sad tu dolazi, ja sam dao više, ti si dala više. Ima li tu tog natjecateljskog duha, sad govorimo, evo o braku i o bračnom odnosu? Bojim se da ima. Jer stalno dolazimo u nekakvu napast vlastitog ega i stalno preispitujemo koliko smo mi osobno doprinijeli, stalno veličamo vlastiti doprinos. I evo, znam ranije u braku, mogu reći da sada to više nije tako možda izraženo. Ali ranije smo stalno imali potrebu jedno drugom nešto dokazivati na svim područjima i gledati tko je u nečem bolji, tko je bolji roditelj, tko više daje u ovom ili onom smislu. Tako da mislim da je slična situacija u svim obiteljima. I tko je bolji roditelj? Evo. Jedino zajedno smo dobri roditelji. E, hvala vam lijepo. Gospodine Soldo, vi nemate ovu drugu stranu, pa sad što vi kažete, to je to. Ne, mogu reći ja nešto drugo, opet kad razgovaramo o svemu tome skupa. Znači, ja mogu reći da sam moja supruga odrekla praktički svoje karijere kako bi bila kući sa djecom, a onda bi ja došao pametovat da ona to ne radi dobro ovoga. A ja se s djecom skoro uopće nisam bavio ovoga u tim prvim godinama, ali bi redovito njoj prigovarao ovoga da to nije baš najbolje ispunila svoju ulogu, tako da ovoga, ali realno supruga je odgajala djecu, djeca su super danas, ja sam se priključio na vrijeme, tako da na vrijeme, ali sve sa odmakom vremena. To je nisam priznavao u početku. Sad ste to priznali javno. E sad kad govorimo o tome koje su najčešće pogreške očeva, je li upravo ovo prepuštanje odgoja majci, pa onda prozivanje majke, aha, ti dobro nisi odgojila sina ili kćeri, tako? Pa, mislim da je to jedna vjerojatno ovoga od većih pogrešaka, jer ono, date si ulogu tog famoznog materijalnog stvaranja, osiguranja nekakve sigurnosti svojoj obitelji. Ja mogu reći, ja se dobro sjećam svi tih stvari, ja bi kasno došao s posla, a onda bi pak htio nekakav mir kući, pa bi mi bilo puno draže da se djeca, ne znam, igraju na nekakvim tabletima ili bilo čemu drugome, nego da se ja igram sa njima. Ovoga, općenito bi bio nervozan doma jer me neko drugi uzrujao, neki poslovni partner ili bilo što drugo na poslu, ovoga, ili šef ili vlasnik ili bilo ko drugi, i onda bi tu svoju negativnu energiju ispoljavao prema onima koji to najmanje zaslužuju, a to su bili supruga i djeca. Čak se sjećam dok su oni bili mali da su vrlo, vrlo ovoga, bili sretni kad bi išli kod dide i bake, jer su dida i baka vjerojatno ti koji su imali strpljenja i koji su s njima samo igrali. Ovoga, tako da kažem, ono, izgubimo se u tim ulogama i apsolutno krivo postavljamo prioritete. Danas imamo jedan poseban trend, roditelji za stolom, svaki ima svoj mobitel, djeca također, i umjesto komunikacije, bio je i onaj video, kaže dodaj mi sol, pa zapravo potpuno je drugačije to otišlo na stolu i komunikacije nema tamo gdje smo zajedno, a to je objed, bilo blagdanski, bilo radni, kako god bilo. Istina, nažalost, ovoga, i onda kažem,
kad se više vratite samo nekakvoj vjeri, crkvi, kad počnete kao obitelj moliti skupa, kad ste u nekakvim zajednicama koje strašno utječu na sve to, kad djeca gledaju vas kako se ponašate, što je definitivno najbitnija stvar, onda zapravo shvaćaš što je ispravan put u životu i što ti je prioritet. Gospodine Novak, pogreške današnjih očeva? Pa prije svega tu je slabija uključenost u taj odgoj. Ja mislim da današnji muškarac daleko više sudjeluje u svakodnevnim kućanskim poslovima, da je fantastično uvijek na usluzi za servisiranje, odvoženje, dovoženje sa ovih aktivnosti. Aktivnosti su narasle našoj djeci i naš samih do neslučenih. Međutim, kao da današnji muškarac odustaje, boji se ili već neki razlog od tog liderstva. Kao da ga odguruje od sebe, ne može ga prihvatiti, ili djeluje to na nekakve kratkoročne, kratke staze. Uloga oca u obitelji je uvijek jedan dugoročni cilj. Znači, otac obitelji daje karakter, znači uči djecu poštenju, karakteru, stabilnost jedna. A čini mi se da danas općenito u društvu toga nedostaje, pa i nama očevima, da bismo to prenijeli svojoj djeci. Ali Bog nije to tako zamislio. Mi smo se udaljili od tog svetopisamskog ideala, no čini mi se, evo, vi kao očevi, da ćete zaista reći da je najveći kompliment koji otac može doživjeti kad mu sin kaže želim biti kao tata. Dobra za mame, kad djevojčica kaže želim biti kao moja mama. Jedna od poruka naših slušatelja: danas nije lako nikome, sve uloge su jako ugrožene, a često zbog toga ispaštaju djeca, koja onda imaju krive uzore. Mislim da su muškarci danas općenito postali premekani. To se najviše očituje u razmaženosti i neposlušnosti djece. Jesu li muškarci danas premekani, gospodin Novak? Pa da li su premekani, možda je preteška riječ, ali ovo što sam malo čas rekao, to je da boje se i odugovlače od preuzimanja tog vodstva, uloge lidera u obitelji, nametnuti svoju čvrstu ruku, ne misleći nikakvo kažnjavanje ni ništa, nego jednostavno jedan pristup na koji obitelj se može osloniti na njega, da u svakom trenutku ta obitelj ima povjerenje da će otac upreti sve snage da bi obitelj funkcionirala na najbolji način, ali kao što je velečasni Matošević rekao, idealnog oca ne postoji, znači od oca se ne očekuju nikakva čuda, nego da bude uvijek tu i u teškom i u dobrom, da bude uvijek prisutan u svojoj tišini, u svojoj poniznosti, da daje jedan mir toj obitelji i jednu sigurnost da taj brod plovi prema dobrom. Gospodine Solda? Pa mislim da je čitatelj to jako dobro napisao, jer vam se događa baš ovo, kažem opet, na svom slučaju, nema vas kući, osjećate vjerojatno neku krivnju, onda to ispunjavate tim darivanjem i nemam pojma čime, i onda čak i kod nekih drugih stvari ste blaži, jer si kažete ajde kad već nisam, da nisam sad ja taj koji je tu malo s njima, pa ću ja sad galamiti i nemam što na njih i kažnjavati ih dok sam tu. Gospođo Novak, sada i ženske perspektive, kako je ženi moguće ojačati ulogu muškarca, muža i oca u obitelji, da se ne osjeti ugrožen, manje vrijedan, marginaliziran i da se ojača u toj muškosti i da stvarno bude uzor svojoj djeci? Da, danas je žena svojevrsna konkurencija muškarcu, jer je emancipirana, ekonomski neovisna, obrazovana, često ima uspješnu karijeru i nekako je dominantna i u odgoju djece, i naravno da se muškarac tu može veoma lako osjetiti ugroženim. Meni se nekad čini da se nismo dobro snašli u suvremenom svijetu. Čini mi se da muškarci postaju feminizirani, a mi žene možda prestajemo biti nježne, blage, kao da se bojimo biti ženstvene i njegovati tu jednu istinsku ljepotu žene. Da se ne sramimo toga i da se zapravo ne natječemo s muškarcima u njihovim disciplinama. Muškarac ima svoju ulogu, mi imamo svoju. Nekako mislim da, evo, da smo napredak krivo shvatili i da nam je taj napredak donio gubitak upravo te nekakve istinske ljepote žene.
veoma je važno da kao supruga, ne znam, poštujemo svog muškarca, da javno i na samo ističemo nekakve njegove dobre strane, kod eventualnih pogrešaka da to asertivno ukažemo na pogrešku, da pred djecom uvijek držimo njegovu stranu, da uključimo oca u sve dječje probleme, obiteljske probleme, da ne budu oni, kao što je suprug rekao, samo koji će voziti na aktivnosti nekakav servis djeci, netko tko donosi novac u obitelj, nego uistinu da su posve uključeni u probleme. Isto tako, važno je da mi pokušamo razumjeti trud naših muževa koji je drugačiji od našeg ženskog truda. Dakle, da pokušamo razumjeti da se on na jedan sasvim drugačiji način trudi za našu obitelj, da nailazi na razne strahove i teškoće, da i to trebamo razumjeti. I ponekad mi se čini da su danas majke prezaštitnički nastrojene prema djeci i otac je taj koji bi trebao nekako korigirati to ponašanje majki i biti čvrsta ruka u obitelji, jer otac možda vidi dalje, otac gleda dugoročno, više nego majka uči dijete realnosti, svijetu koji ga čeka izvan obitelji, i mi kao žene trebali bismo to poštovati, dopustiti suprugu da uistinu bude lider, da donosi u obitelj jedan muški duh, čvrstu ruku, da ga podržimo u odlukama koje se možda djetetu kratkoročno neće dopasti, ali znamo da su dugoročno dobre. Koliko ovakav stav utječe na ženu, odnosno pred svijetom je čini slabom? Današnje žene ne trebaju zaštitu, ne trebaju sigurnost, one su moćne. Evo, i sami ste rekli koliko je ova slika muškarca i žene danas itekako izmijenila uloge u obitelji. Koliko ih je izmijenila? Jako ih je izmijenila, jer jednostavno su se uloge pobrkale i svi smo postali nešto između niti muškarci niti žene. Ponekad, umjesto da uistinu svako donese u tu obitelj svoju boju, svoju ljepotu i svoju originalnost. I svoju originalnost, da. Da čujemo sada mušku stranu. Vi ste rekli kakve bi žene trebale biti, odnosno kako ojačati mušku ulogu u obitelji, ulogu oca u obitelji. Gospodine Soldo, kad imate ovakav stav, ovakvu ženu sa ovakvim stavovima, kako se vi osjećate? Jel se stvarno osjećate moćno i da možete sve i da ste nekako još jači? Pa istina, jer teško je bilo što u životu stvoriti sam, pa gotovo kad imate obitelji. Ako nemate podršku od supruge za sve stvari u životu koje činite, onda teško ćete ostvariti to. Jer ipak nadaš se nekakom, da ti je tvoja obitelj nekakva baza iz koje sve kreće, i da ćeš nakon svakog napornog dana doći negdje gdje će ti biti mir i podrška i razumijevanje za sve probleme na koje nailaziš. Što se tiče svega ostalog, pogotovo te djece, mi njih često zanemarimo jer mi mislimo oni su mali, ne razumiju ništa, ne vide. Možemo mi i danas govoriti što god hoćemo, međutim ne budemo li mi svi skupa živjeli život na neki način, oni isključivo nas gledaju. Što god ja njemu govorio, ako ja suprotno radim, on će to vidjeti. I čer i sin, svi će primijetiti, i možemo i supruga i ja govoriti jedno, a ako radimo drugo, od tog neće biti ništa. Gospodine Novak, vaša supruga je predstavila kako bi to trebalo biti. Možemo samo reći blago vama. Evo, imate suprugu koja je sve dobro postavila. Ja to mogu i potvrditi. Zaista, nakon evo 25-6 godina braka, kako bi vam rekao, jedan njezin pogled, jedan njezin dodir ruke, i ja sam spreman idućih 10 dana pomicati brda za tu obitelj. I to je ono što zaista volim kod nje i što kao muškarac, kao otac, kao suprug osjećam da me to vodi, da me to podiže, i to je ohrabrenje, to je sve ono zbog čega se dobro osjećam u svom domu, u svojoj obitelji, sa svojom suprugom. A sada mi kažete, kao kršćani, što možemo ponuditi ovome svijetu kao jednu sliku Božje autentičnosti i Božjega plana sa čovjekom? Naime, neprestano se forsira spolna jednakost, pa ravnopravnost, pa jedan ugrožava drugoga ovako onako, ali mi kršćani imamo svoju originalnu Božju sliku koja ne podliježe ovim trendovima u svijetu danas. Tak, gledajte, zapravo ja protiv spolne jednakosti nemam ništa, dapače, ona je u svakom braku
u svakoj zajednici muškarca i žene dobrodošla. Ona je zapravo temelj svake zajednice. Mi želimo sve dijeliti, mi dijelimo sve, mi želimo participirati u svakom dijelu našeg zajedničkog života, u odgoju, u životu, u poslu, u kućanskim poslovima, u svemu. Tako da ja tu ne vidim nekakvog razloga zašto bi to nas smetalo. Dapače, ne smeta nas ništa, to i podržavamo, to i želimo. I mislim da nikakva obitelj konzervativna ili moderna sa tim u tome ne vidi problema. Druga je stvar kako se ta ravnopravnost spolova shvaća. Ja bih samo onda rekao da feminizam nije ravnopravnost spolova. To je već nešto drugo. Evo, toliko. Gospodine Soldo, s vaše strane gledano? Pa s moje strane gledano, ja evo, barem imam dojam, možda griješim u sve te nekakve moderne stvari koje nam danas možda znatno olakšavaju život. Ja imam dojam da svo to moderno vrijeme i ta silna dobra i današnji trendovi koji se odvijaju, ja imam dojam da se zapravo, da ljudi sve teže i gore žive. Sad to ne mislim u materijalnom smislu, ali komunikacijskom možda. Komunikacijskom, ako hoćete, na kraju krajeva, svi ti moderni trendovi, sve je više razvoda, sve je više nekakvih loših odnosa. Da li je taj internet na kraju krajeva donio dobro jer ti je sve dostupno i sve informacije moguće, ili je taj internet postao, ne znam, ogroman problem jer ljudi čitaju mnoge stvari. Ja mislim da sam ja, kako je nekad moj otac meni govorio, ja mogu danas svoje djeci govoriti, ja mislim da je moje djetinjstvo bilo drugačije, čak ljepše na nekakav način. Niti je bilo svih tih silnih elektronskih naprava, ali mi smo bili van, igrali se svi sretni, veseli. Što se tiče mog oca, mislim da sam mogao navijati ono, sad po njemu jer je dolazio kući u 4:15. Ovoga, mama je radila u školi, ona je bila defektolog. Ovoga, mi smo svi skupa kao obitelj znatno više vremena provodili skupa smo bili više na nekakvom i odmoru. Današnje vrijeme je donijelo to da ne znam, stvarno materijalno imam nemjerljivo više nego što sam ja imao kao dijete, ali ne vidim baš da mi je to donijelo nekakvu bolju kvalitetu života. I vi ste sad izgovorili rečenicu da pamtite naviku svoga oca da dolazi točno na vrijeme, a ne što vam je donio s puta ili tako nešto. Dakle, neke navike koje su očevi pokazali, uzeli ste i vi kao otac danas, odnosno slučaj to i sa djevojkama, sa mamama i odnos tako. Jedna poruka kaže, otac je osoba koja bi život dala za svoju djecu. Imala sam sreću da sam imala najboljeg oca, takav je i moj muž i sin. Velika je to milost, hvala gospodinu. Hvala i vama, poštovani slušatelji, što svoja svjedočanstva o temi očinstva šaljete na 099-460-9988. Mi u argumentima danas govorimo o očinstvu. Evo, gospođo Novak, svi ste iz obiteljske zajednice Zagrebačke župe Svetoga Jeronima i ovu ste temu aktualizirali protekloga tjedna uz blagdan Svetoga Josipa. Koliko je Sveti Josip danas uopće shvatljiv uzor očevima i muškarcima? Mnogi će reći, pa nema ni jedna rečenica zapisana u Svetom pismu. Nije imao inicijativu, nije bio in, nije bio lider, predvodnik, nego je bio negdje u pozadini, čuvao je Mariji leđa. To je samo jedan segment, ima puno elemenata. Vi ste vjeroučiteljica, pa samo evo kratke dvije, tri misli o uopće uzoru Svetoga Josipa danas za današnje očeve i muškarce. Sveti Josip bi i danas trebao i mogao biti uzor. Ali nekako da uzori su se danas promijenili, neke druge vrijednosti se u društvu cijene. Ali mislim da bi u katoličkim obiteljima Sveti Josip trebao biti uzor i da je obitelj jedna krasna škola poniznosti, strpljivosti, blagosti i da recimo od Svetog Josipa bi otac mogao naučiti evo upravo kako voditi svoju obitelj. Ne na nekakav predominantan način, ne bučno i glasno, nego upravo zajedno sa svojom suprugom, kroz molitvu, tražeći Božju providnost, moleći prije svake važne odluke. I evo možda malo više razmatranja Svetog pisma iz kojeg bismo učili na dnevnoj bazi, rekla bih. Da čujemo očeve, iskustvo i nasljedovanje Svetog Josipa, gospodine Nova, koliko je danas očevima Sveti Josip razumljiv? Pa Svetog Josipa je teško razumjeti sa današnjeg pogleda na očinstvo i današnjeg života. Ja bih samo poželio da svi mi očevi slijedimo
nekakav životni put Svetog Josipa, a prije svega da smo više svjedoci vjere našoj djeci u našim obiteljima. Mislim da očevi pomalo bježe iz vjere, odnosno nema ih u crkvi, ne ispovijedaju se, nisu redovito na svetim misama. To prepuštaju majkama da one djeci svjedoče tu vjeru, a mislim da je otac taj koji bi to trebao barem participirati ili čak i donositi u kuću. On je taj stup, on je ta opet dugoročan odgoj koji djeci daje i toj obitelji taj karakter, hrabrost, čvrstoću, vjeru. On je onaj koji to sve skupa drži i objedinjuje u obitelji. Gospodine Soldo, je li vama razumljiv Sveti Josip? Pa sve više. Ja sam vam rekao da sam ja, evo, i od Velečasnog domoga ja se osjećao prozvanim praktički u svemu što je govorio. Ovoga, ali i ovakve emisije i sve te neke stvari i sama crkva, nemojte zamjeriti nama očevima, pogotovo mlađima, treba nas učiti nekim stvarima. Neko nas mora negdje usmjeravati, jer mi kad gledamo nekad naše roditelje, oni su nama željeli sigurno sve najbolje, ali ste uvijek imali, puno njih nije ni imalo svoje roditelje, pa nisu imali koga vidjeti i gledati to. Tako da kažem, ja se nadam da ćemo mi ono, i bolje utjecati na našu djecu, pa će oni biti još bolji roditelji i tako dalje, ali ono, moramo učiti o tome i bolje je da što više bude i ovakvih emisija i predavanja u crkvi i bilo gdje drugdje, jer kažem, onako, nekad se prepustite sami sebi i mislite da je to što radite ispravna stvar. Hvala vam lijepa. E sad za kraj, gospođo Novak, ipak ostavljamo vašu riječ. Hvala očevima na svjedočanstvu. Međutim, željela bih ovdje skrenuti pozornost da sve ovo što smo mi sada ovako saželi u emisiji Argumenti, moguće je razgovarati u obiteljskoj zajednici, moguće je da se parovi nađu zajedno u župama, da župa nije samo servis sakramentalni, nego je naš dom gdje se razgovara i o ovakvim obiteljskim temama. Primjer za to je obiteljska zajednica Zagrebačke župe Svetog Jeronima, ali i druge župe u Hrvatskoj imaju tu mogućnost. Kako pomoći da se i očevi i majke ne osjete da su usamljeni u svojim problemima, gospođo Novak? Kako osmisliti rad obiteljske zajednice? Da. Manje više, sve nas muče isti problemi. Odnosi u braku, očinstvo, majčinstvo i tako dalje. I nekako mi se čini da općenito mi ponekad zaboravimo tko je crkva, da smo crkva mi. I da svi imamo određenu odgovornost, imamo različite darove koje bismo trebali staviti u službu zajednice. Ponekad mi se čini da nismo dovoljno svjesni toga i često gledamo na način ono zašto bih ja, što ja imam od toga, umjesto na način a zašto ne bih ja nešto pokrenuo, zašto ja ne bih bio nositelj nečega. Da ne gledamo dakle što ću ja dobiti, nego što ću ja dati. Meni se čini da su upravo obiteljske zajednice mjesta gdje ljudi mogu razgovarati, razmišljati, svjedočiti, pomagati jedni drugima. Evo recimo konkretno u našoj obiteljskoj zajednici najveću korist vidim u tome što mi razmjerom naših iskustava, ne znam, zajedničkim susretima ohrabrujemo jedni druge u onom što je dobro. Zatim organiziramo koje kakva događanja u župi, uistinu se darujemo i kroz to davanje puno primamo. Tako da, evo, kroz nekakve aktivnosti gdje uključimo i našu djecu i naša djeca rastu u društvu istomišljenika, recimo to tako, ne osjećaju se izoliranima, jer često puta će se naći u situaciji da, ne znam, nitko iz njihovog društva ne ide u crkvu, nitko se ne moli, nitko nema obiteljsku molitvu, a u našoj obiteljskoj zajednici kad razgovaraju sa vršnjacima vide se iste vrijednosti se njeguju, ista nekakva pravila vrijede i evo, to je velika pomoć našoj djeci da nekako rastu u vjeri i da ih usmjerimo na pravi put, da se ne osjećaju izoliranima. Mislim da bi crkva uistinu trebala prepoznati obiteljske zajednice kao nekakve prave rasadnike dobra, ulagati u njih jer upravo iz obitelji rastu djeca, članovi budućeg hrvatskog društva i ulaganje u obitelji, u obiteljske zajednice se itekako bude isplatiti.
A obitelj koja slavi nedjeljnu misu i moli zajedno i ostaje zajedno, i to je zapravo onaj temelj. Mi smo sada sve govorili ove probleme koji nas žuljaju, ali svakodnevno se s tim nositi možemo samo na koljenima, i to je vaše iskustvo, iskustvo naših slušatelja. Evo samo ću još prenijeti dvije poruke. Moj muž je strpljivi dobar otac, najstarije dijete nam je nepokretno, a on sve dijeli sa mnom, žrtvuje se i voli. Naši sinovi u njemu zato imaju najbolji uzor. Bogu hvala na takvim očevima. Evo poštovani slušatelji, hvala i vama na vašim reakcijama. Mnogi su oduševljeni, među ostalim tako piše i u porukama, svjedočanstvom danas o očinstvu i majčinstvu. Neka takvih emisija bude više, dakako da će biti. I ovo je naša podrška obiteljima, supružnicima, brakovima, roditeljima. Zbog toga i postoji Hrvatski katolički radio. Hvala vam, dragi gosti, što ste bili dio naše priče Argumenti danas. Hvala vam. Hvala vama. Vama, poštovani slušatelji, hvala na pozornosti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.